Moje ime je Snježana Pađen, imam 59 godina i živim u Zagrebu. Moji problemi sa lumbalnim dijelom kralježnice započeli su 2020. godine. Javila se jaka bol koja je bila konstantna i koja me ograničavala u mojim svakodnevnim aktivnostima do te mjere da nisam mogla stajati ili hodati dulje od 10 minuta, već me tražilo sjesti ili leć, odnosno imate osjećaj kao da vam donji dio kralježnice ne drži gornji. U početku se to probalo rješavati lijekovima i fizikalnom terapijom, no međutim to nije davalo nikakvih rezultata. Bol je i dalje bila konstantno prisutna, kretnje su bile vrlo ograničene, no međutim naučiš se živjeti s tom boli, prihvatiš ju, ali ona mene ne daje samo u fizičkom smislu pogađala, nego ona mene i psihički uništavala. U 6. mjesecu ove godine ta bol je prešla u desni kuk i u desnu nogu, te sam sad stvarno vidjela da nema druge negdje nego otići nekom, pitat što dalje, u kojem je stanju ta moja kralježnica i što napraviti. Gospođa Snježana se javila u ambulantu u specijalnoj bolnici Sveta Katarina, radi jakih bolova u donjem dijelu leđa i smatrala je kako njen postoperativni tijek nakon prethodnog zahvata u drugoj ustanovi nije baš bio zadovoljavajući. Ugrađeni implantati djelomično su bili u nepovoljnom položaju, a dio implantata se razlabavio, što je zapravo samo i dodatno potenciralo njene tegobe. Prilikom našeg prvog susreta za nju je to prvo bio šok da nešto nije u redu i ona je zapravo cijelo vrijeme bila uvjerena kako je to sve ok, samo da treba vremena. I tako je bila i upućena ranije. Međutim, uslijed tog šoka i uslijed nije mogla prihvatiti činjenicu da je zapravo, da bi joj bilo dobro, moramo je podvrgnuti revizijskom operativnom liječenju. Iskreno, za mene to bio šok. Kakva operacija opet? Ja sam to već jedan put napravila. Zašto to meni nije uspjelo od prvog puta? Definitivno jedan bijes, ljutnja, nepovjerenje. Tako da ja doktora Čorluku prilikom prvog susreta nisam baš puno pitala vezano za revizijski zahvat, nego sam u nekakvoj ljutnji, nepovjerenju i bijesu napustila ordinaciju. Nakon par dana kad su se te moje emocije slegle i glava ohladila, ja sam vidjela da nemam drugog izbora nego ili napraviti revizijski zahvat ili s takvim bolovima živi do kraja života. Ponovo sam se naručila na pregled kod doktora Čorluke da utvrdimo gradivo i dio on mene prilikom tog drugog susreta prvo svojom iskrenošću i ljudskosti pridobio i ja sam se odlučila za revizijski zahvat. Pritom je doktor Čorluka meni jednim vrlo jednostavnim i prihvatljivim rječnikom objasnio sami tijek operacije, moguće komplikacije tokom operacije, te postoperativni tijek. Ono što sam ja predložio je u principu tri operacije u jednoj anesteziji. Prvo smo trebali stražnim pristupom odstraniti razlabavljene vijke, šipke i matice. Onda smo trebali ići prednjim pristupom na L4 L5, interkorporalni umatak koji je bio razlabavljen smo odstranili i onda smo ALIF procedurom zapravo i doveli do repozicije te spondilolisteze. Stabilizirali smo taj implantat sa vicima i omogućili fuziju segmenta, dugoročnu fuziju segmenta u povoljnom položaju bez ostatne stenoze spinalnog kanala. I u trećem aktu zapravo smo se vratili stražnim pristupom i stavili nove vijke i tu konstrukciju zaključali šipkama i maticama. Operirana sam 13.11. i užasno me bilo strah buđenje iz anestezije. Ja znam što sam prošla prvi put. Kako sam se loše osjećala i koji su to bolovi bili, no međutim ovaj put to je bila jedna posve druga priča. Do te mjere da smo doktor Čorluka i ja već u večernjim satima napravili jednu laganu šetnju po hodnicima odjela ortopedije, di ja kad sam stala na noge, ona bol koja je bila prije nestala, za mene je to bilo ravno čudu. U ranom postoperativnom tijeku je došlo do regresije bolnog sindroma i bolnih tegoba i gospođa Snježana Pađen danas 2 tjedna nakon operativnog zahvata je došla na vađenje šavova i na kontrolni rengen na kojem se vidi da je povoljan položaj nakon redukcije spondilolisteze gdje su implantati dobrog položaja i ona je zapravo subjektivna, ono što je najvažnije, ona je zapravo dobro i može se vratiti nekakvim redovitim životnim aktivnostima i može uživati
u životu kao što je to mogla i prije nego što su te sve tegobe zapravo javile. Danas, dva tjedna nakon operacije, vadila sam konce, osjećam se jako dobro i bol koja je bila prisutna prije operacije, ona je jednostavno nestala. Htjela bih se zahvaliti cijelom timu koji je prisustvovao mojoj operaciji. Htjela bih se zahvaliti svim sestrama na odjelu ortopedije, na njihovoj brizi, strpljivosti i pomoći. A najveća hvala normalno doktoru Čorluki za sve što je napravio za mene, što napokon nakon 3,5 godine živim bez bolova. Revizijski Alif L4 L5 je zapravo prvi puta ovim operativnim zahvatom prvi puta izveden u privatnom zdravstvenom sektoru u Republici Hrvatskoj, što nas čini jedinstvenima i zapravo na taj način dodatno ističemo kako smo kao tim spinalne kirurgije uz naše suradnike, prije svega anesteziološki tim i vaskularnog kirurga, jedinstveni u Republici Hrvatskoj, gdje možemo isporučiti najmodernije kirurške tehnike i najnaprednije mogućnosti liječenja svih stanja kralježnice. Iskreno, toplo i od sveg srca svima koji imaju ovakve probleme ili probleme slične mojima, preporučam Svetu Katarinu i doktora Čorluku.